Kako ćete onda te postaviti jer na izmjenama Ustava u dijelu referenduma, rekli ste da vam taj dio čini ok, možete li onda to uputovati, znači ili je to nego su? Ono što je sigurno je da ćemo sudjelovati u razgovorima. Mi smo pozvani na razgovore sutra, odazvat ćemo se i razgovarat ćemo jer smatramo da je to jedan od načina da postignemo svoj cilj. A ja nemam namjeru u ovom trenutku ni na koji način prejudicirati kako će ti razgovori završiti. Razgovarat ćemo. Ako ne uspijemo razgovorom i kroz Sabor postići cilj, onda kao što sam rekao, alternativa postoji i ona se zove referendum. Kao što sam rekao, razgovarat ćemo, vidjet ćemo da li kroz razgovor možemo postići svoj cilj. Ako kroz razgovor to ne možemo, onda ćemo donijeti odluku kako ćemo se postaviti. Ne idemo u razgovore na način da prethodno definiramo i pogotovo putem medija šaljemo poruku onima s kojima ćemo sjediti za stolom i pokušati naći zajednički jezik oko dvije važne stvari, jer i jedno i drugo je važno. Međutim, ako pogledate što se dogodilo, ponovit ću, Poljska, Sjedinjene Američke Države, onda je jasno da je ovo kritični trenutak. Kritični trenutak koji nije kritičan samo u Hrvatskoj, već i drugdje u svijetu. Vidjeli ste već sad najave pojedinih marginalaca, fundamentalista, kako ih je moja kolegica nazvala, koji žele i hrvatskim ženama uskratiti pravo koje su godinama uživale i za koje su se izborile. I kroz te razgovore ćemo procijeniti ima li šanse, nema li šanse za doći do nekakvog rješenja koje bi bilo pogodno, koje bi bilo dobro za sve. Ako ne uspijemo, onda ćemo odlučiti, ali ne unaprijed. Dobro, kada bi se dogovorili oko referenduma, ako bi tu postigli nekog suglasja, ako bi vam HDZ rekao da ne može na ovu drugu temu, ja bi pristali na mijenjanje. Ono su to već jasno. Ponovit ću još jednom. Kad ideš u razgovore, ako želiš da razgovori uspiju, a mi u SDP-u to želimo, onda ne postavljaš uvjete na način kako je to napravio HDZ. Meni se čini da su upravo oni ti koji žele spriječiti uspjeh i jedne i druge ustavne promjene. Ali namjerno neću unaprijed reći kako ćemo se postaviti. Jer u ove razgovore idemo s ciljem da nešto napravimo, da nešto postignemo. I neću slati niti prijetnje, niti ucjene, niti uvjete putem medija. Razgovori će biti za stolom. Prvo, sada, neformalni, na razini klubova, a onda, nakon što se donese odluka o pristupanju promjeni Ustava, onda na način kako je predviđen Poslovnikom Hrvatskog sabora. Kroz Odbor za Ustav i vjerovatno radnu skupinu koja će biti zadužena za definiranje sadržaja tih promjena. Da, u razgovorima ćemo sudjelovati, borit ćemo se za ono što smatramo bitnim, ključnim u ovom trenutku za slobodu i ostvarivanje prava žena u Hrvatskoj, a onda ako to ne uspijemo razgovorom, onda i samo onda ćemo odlučiti koji će biti daljnji koraci. Sve drugo, prijetnja ucjenama, uvjetima ili bilo čime drugime, je u startu pokazatelj i slabosti, ali još više od toga, želje da ono u što si krenuo ne uspije. I zato to nećemo činiti.